dragi moji, dobrodošli. 2. i 3. rujna. Toplice Sveti Martin. Traže se atletski najspremniji pojedinci na planeti. Ja ne znam, samo je počelo nešto pričati. Snima se. Dobar dan, dragi moji, dobrodošli. Nagradni fond od 70.000 kuna. Besplatan prijevoz za natjecatelje. Seminari ambasadora. Sve to samo na... Pa šta se događa? Evo opet snima. Ironheart Festivalu. Sve ste čuli, sve ste vidjeli, nagrade su zakon, ekipa je još više zakon. Dođite, natječite se, družite se s nama i trenirajte s nama. Snimat ćemo puno zabavnih videa i do tada, stay tuned. Vidimo se na Ironheartu. Prijave traju do 20. kolovoza. Možete se natjecati pojedinačno ili u skupinama. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika.